Konkretno i sažeto, kako se pogodovalo investitorima i za što konkretno optužujete Borisa Miletića? Izašli su podaci koje ga optužuju za nezakonitosti u odnosu sa ruskim investitorom Nikolajom Viktorovim. Ono što smo mi uspjeli provjeriti i utvrditi je sljedeće, da je na ovom mjestu izgrađeno parkiralište koje nije u vlasništvu ruskog investitora, nego u vlasništvu grada Pule, i za koji se još uvijek vodi spor sa Republikom Hrvatskom oko izgradnje pomorskog dobra. Ruskom investitoru se pogodovalo jer je izmijenjen urbanistički plan uređenja ribarske kolibe koji omogućava dodatne tri etaže, izgradnju podzemne garaže te svo zelenilo koje je prije bilo u obvezi imati je ukinuto. Sve to navodi na činjenicu da je ovo parkiralište upravo napravljeno iz razloga kako bi se mogao nadograditi hotel, to osigurati potreban broj parkirališta. O svim ovim saznanjima obavijestit ćemo Državno odvjetništvo Republike Hrvatske i Policijsku upravu Istarsku.